Ja bih se samo kratko osvrnuo na jednu interesantnu tezu koja je upravo izrečena. A ako sam dobro slušao, slušao sam pažljivo, pozorno, kolegica Benčić je zamjerila glavnoj državnoj odvjetnici zašto ne kritizira Vladu Republike Hrvatske. Dakle, tu vidimo eklatantno petljanje u rad državnog odvjetništva, u rad neovisnih institucija i to je, ono, to je način na koji bi gospođa Benčić, Možemo, SDP i MOST vodili Hrvatsku državu. I još ću jednom reći onaj svima jasan razlog zašto se niko nije javio za ravnatelja USKOK-a, upravo zbog toga što netko misli da može nametnuti svoj stav, odnosno kreirati politiku neovisnih institucija kao što je DORH. To je ono što je ključno. I samo još jedan mali detalj, kada ovdje ti s ljevice onako vape za pomoć malom hrvatskom čovjeku i žale zašto plaća, odnosno mirovine, primanja nisu veći, svi oni koji su obuhvaćeni mjerama Vlade Republike Hrvatske i takako su osjetili benefit tih mjera, a što se tiče mjera grada Zagreba, uskoro ćemo vidjeti hoće li smanjeni, odnosno ukinut prirez u Zagrebu rezultirati manjim većim plaćama ili istim primanjima koje danas imaju hrvatski građani grada Zagreba. Pa uvijek ima vjerojatno mogućnosti za bolje djelovanje. Mene prije je krivo zašto nikad nije ništa rekla, niti pokrenula postupak protiv Peđa Grbina. Kao što znate, ja sam dao kaznenu prijavu zbog toga što je čovjek, da budem iskren, maznuo 7000 eura, po tome niko ništa ne govori. Ali u načelu, stvarno ne želim, osim od tog konkretnog slučaja koji sam ja prijavio, ne volim komentirati rad, rekao sam već, neovisnih institucija. Što bi moglo bolje? Pa evo, rekao sam upravo da ne volim, pa možda evo ga brzina, možda brzina kad se nešto prijavi, kao u slučaju Peđe Grbina, da se to brže riješi. Evo, to je možda, ali to je opet stvar podkapacitiranosti kadrovske i to je jedan problem koji se rješava, ali ga nije tek tako lako riješiti. Danas imate negativnu selekciju u državnim firmama, imat ćemo sve veću, jednostavno ljudi bježe od tamo i to je problem. Pa što se tiče zakona o izbornim jedinicama, ja sam primijetio nešto što je jako simptomatično i rekao sam to u raspravi u Hrvatskom saboru, da evo, kolege za oporbe, upravo kolegica Benčić koja želi biti kandidat za predsjednika Vlade, ne zna o kojem smo mi zakonu uopće raspravljali. Ona govori o zakonu o izborima zastupnika Hrvatskog sabora. Dakle, zakon je o izbornim jedinicama, a ono što je jako bitno, dakle, niti jedan klub oporbeni, možda poneki manji, nije izašao sa konkretnim prijedlogom kako bi izborne jedinice trebale izgledati. Dakle, uvijek je protest i kritika, a nikad nemamo konkretno suvislo rješenje što bi trebalo biti. Jedino rješenje koje je bilo ponuđeno je rješenje koje, pa evo, onako dobro zvuči, Hrvatska jedna izborna jedinica, međutim, svi oni koji žele da Hrvatska bude jedna izborna jedinica, evo, Mostovci to zazivaju, na primjer, sada imaju priliku na europskim izborima 9. lipnja okušati se i na takvom izbornom sustavu, odnosno u takvoj izbornoj jedinici. Podsjetit ću da su prošli put ostali ispod praga, a vjerojatno će i ovaj put. Hvala lijepo.